Stranka demokratske akcije započela je kampanju direktnom komunikacijom sa građanima. Ovog puta prva predizborna javna tribina održana je u Fajtovcima. Okupljenim simpatizerima i članovima obratio se predsjednik općinske organizacije SDA Sanski most Mensur Seferović, zahvalivši im što su unatoč ograničavajućim mjerama usred pandemije COVID-19 iskoristili priliku da se upoznaju sa kandidatima SDA za predstojeće lokalne izbore i uzmu učešće u zajedničkom dijalogu. Nakon prisjećanja na rahmetli generala Mehmeda Alagića, predsjednika Aliju Izetbegovića i Sulejmana Tihića učenjem Fatihe, predsjednik je skrenuo pažnju na ozbiljnost aktualnog političkog trenutka u kojem se nalazimo, te individualne odgovornosti svakog pojedinca u kreiranju budućeg političkog miljea naše općine, naglasivši da podršku treba dati onima koji su dokazali da znaju i umiju kvalitetno odgovoriti svim izazovima zakonodavne i izvršne vlasti. Saborac i lični pratioc rahmetli generala Alagića, kandidat na listi SDA za općinsko vijeće, Abdul Vahid Vaha Cerić, naglasio je da je općinska vlast u proteklom mandatu realizirala značajan broj projekata, te je apostrofirao projekte na području mjesne zajednice Fatovci, posebno se osvrnuši na završetak radova na asfaltiranju lokalnog puta prema Lukavicama. Aktualni načelnik i kandidat SDA za budući mandat Faris Hasanbegović predstavio je rezultate rada u proteklom mandatu s posebnim osvrtom na ekonomski napredak kojeg je Sanski most ostvario pozicionirajući se na prvo mjesto na USK po ostvarenom izvozu i rezultatu u vanjsko-trgovinskoj razmjeni. Prisutni mještani Fajtovaca izrazili su zahvalnost Farisu Hasanbegoviću i njegovoj administraciji za afirmaciju Fajtovaca u memorijalno-turističko područje koje bilježi značajnu posjećenost u 2020. godini. To je prvenstveno zbog činjenice da je ova administracija uložila značajna sredstva u kompleks pristupnih staza do vodopada. Ovu tribinu Fajtovčani su iskoristili da skrenu pažnju na problem izlijevanja rijeke Blihe iz korita uslijed obilnih padavina, te dogovoren način i dinamika budućeg djelovanja na saniranju istog. Nakon Fajtovaca, predizborni skup je održan u Lukavicama, na kojem su Lukavčani također iskoristili priliku da prezentiraju svoje zahtjeve prema budućoj lokalnoj vlasti. Naglašena je bitnost realizacije projekta asfaltiranja puta prema šehidskom spomen obilježju u Budimu i prezentirani dosadašnji poduzeti koraci na realizaciji istog. Također je skrenuta pažnja na važnost lokalnog puta koji spaja Lukavice sa Čirkićima i buduće koristi za lokalno stanovništvo asfaltiranjem istog. Pored infrastrukturnih projekata, raspravljalo se i oko načina budućih poticaja poljoprivrede u kojoj su mještani iznijeli niz kvalitetnih prijedloga koji će prilikom budućeg planiranja utroška sredstava biti uvaženi. Obzirom na raspoloženje i zainteresiranost mještana iz ova dva ogranka za dijalog sa kandidatima SDA, poslana je poruka da nema sumnje u izbornu pobjedu Stranke demokratske akcije i nastavak partnerstva Sanjana sa ovom strankom.